Nekada optuženika napuste svi, društvo, prijatelji i najbliži srodnici. Njegov branitelj mora ostati s njim. To je odvjetnički postulat za sve prilike i za sva vremena. Josip Muselimović, odvjetnik. Tijekom punih 35 godina odvjetničkog rada, Josip Muselimović, odvjetnik iz Mostara, ni u najtežim okolnostima i iskušenjima turbulentnih povijesno-političkih vremena na ovim prostorima nije odstupao od ovog uzvišenog odvjetničkog postulata. Inteligentno i pronicljivo, s puno mudrosti, znanja i hrabrosti, cijeli svoj radni vijek branio je prava obespravljenih, slobodu i dostojanstvo nevinih, braneći istovremeno ugled i dostojanstvo odvjetničke profesije. Kažu da čovjek ne bira profesiju, ona bira čovjeka. Josip Muselimović se svojim odvjetničkim djelom na najljepši način zahvalio profesiji koja ga je znala odabrati. Sudbina je htjela da uz njegovu jubilarnu 35-godišnjicu odvjetničkog rada Internacionalna liga humanista, koja također obilježava 35 godina svog postojanja, Josipa Muselimovića proglasi internacionalnim odvjetnikom obespravljenih. Put do ovog priznanja planetarnih razmjera bio je veoma naporan i dug. Sve je počelo prije ravno 40 godina, kada je Josip Muselimović diplomirao na Pravnom fakultetu Univerziteta u Sarajevu. Ovdje na Pravnom fakultetu u Sarajevu, nakon predivnih studentskih dana provedenih pod sodovima ovog velebnog zdanja, izgrađenog za vrijeme Austro-Ugarske po projektu slavnog arhitekta Karla Paržika, diplomirao sam 1969. godine. S diplomom u džepu za mene nije bilo dilema kojim putem poći. Svi pute vodili su u Mostar, u moju sunčanu Hercegovinu, u odvjetničke vode. Iako je u to vrijeme državna služba davala sigurnost i ostale beneficije, a posao se nudio jer su diplomirani pravnici bili deficitaran kadar u Mostaru i Hercegovini, ja sam se odlučio za odvjetništvo, nesigurnu i u socijalizmu gotovo marginaliziranu profesiju. Međutim, za mene je odvjetništvo značilo znatno više zaposlenja, bila je to ljubav, strast i izazov. Prve korake i staž odvjetničkog vježbenika napravio je u uredu uglednog mostarskog i bosansko-hercegovačkog odvjetnika Ive Čizmića. Bila je to zapravo najbolja životna i odvjetnička škola koja je jednom mladom pravniku otkrivala sve tajne humanog odvjetničkog poziva. Godine koje slijede s brojnim društveno-političkim previranjima, montiranim sudskim procesima i aferama, a potom i ratnim sukobima, samo su pomogle da Josip Muselimović izraste u jednog od najuglednijih bosansko-hercegovačkih odvjetnika. Ugled koji je stekao nije ostao nezapaženi i među kolegama odvjetnicima, zbog čega se početkom ovog milenija Josip Muselimović našao na čelu odvjetničke komore Federacije Bosne i Hercegovine. Tu časnu funkciju uspješno je obnašao sve do predkraj prošle godine. Za poseban doprinos razvitku odvjetništva kao samostalne i neovisne profesionalne djelatnosti, za njegovu afirmaciju u zemlji i inozemstvu, za savjesno i stručno obavljanje odvjetničkog poziva, Josip Muselimović je dobio Zlatnu povelju odvjetničke komore Federacije Bosne i Hercegovine. S odvjetnikom kolegom Muselimovićem radim već više od decenije. Jedna sam od 13 njegovih vježbenika koji su prošli kroz ovaj ured. Nakon vježbeničkog staža, kad sam dobila ponudu da otvorimo zajednički ured, bila sam uistinu ugodno iznenađena, presretna. Bila je to velika čast za mene. Zajedno smo prošli velike izazove našeg poziva, velike i male parnice. I ono što me uvijek iznova kod njega oduševi jest mirnoća, sabranost, optimizam s kojim pristupa svakom predmetu i svakom klijentu. Ime i djelo Josipa Muselimovića, koje je u svom odvjetničkom radu stvorio, prešli su granice njegove domovine. U ljeto 2007. godine, nakon jednoglasne odluke svih regionalnih odvjetničkih komora u Republici Hrvatskoj, Josip Muselimović dobio je najveće i najuglednije strukovno priznanje za životno djelo u odvjetništvu
zlatnu plaketu dr. Ivo Politeo s poveljom. Josip živi život pune aktivnosti i punog stvaralaštva. O Josipu je sve rečeno i puno se zna. Društvo je spoznalo i priznalo sve to Josipu kroz brojna priznanja. Mogu reći da je to čovjek koji je dostigao vrhove u advokaturi i ukupnom stvaralaštvu. Pored blistave karijere u struci, Josip Muselimović se uspješno bavi i književnim radom. Svoju prvu knjigu s tematikom iz odvjetničkog života pod nazivom Poštovani suci zašto objavio je još 90. godina na zalasku socijalističkog režima u ex-Jugoslaviji. Potom je objavio još dvije knjige s istom tematikom. Piše radio i kazališne drame koje se s uspjehom izvode u Mostarskom kazalištu, Radio Zagrebu i Radio Beogradu, a dobitnik je i prve nagrade za radio dramu na natječaju Bosansko-Hercegovačkog radija. Također je utemeljitelj časopisa Motrišta i Suvremena pitanja. Zbog zapaženog književnog djelovanja, Josip Muselimović je postao član Udruženja književnika Bosne i Hercegovine. Još u vrijeme vježbeničkog staža početkom 70. godina, Josip Muselimović se u uredu svog principala Ive Čizmića imao priliku susretati i družiti s tadašnjom intelektualnom elitom Mostara i okolne regije. Većina njih su bili članovi Matice Hrvatske. Tada i Josip Muselimović postaje članom ove najstarije kulturne institucije hrvatskog naroda. Nedugo nakon ratnih pustošenja 1998. godine, u tada duhovno i materijalno porušenom Mostaru, Josip Muselimović postaje predsjednik Matice Hrvatske Mostar. Zahvaljujući kulturnoj manifestaciji Dani Matice Mostarsko proljeće, koja je ubrzo postala ugledna međunarodna smotra kulture, već punih 11 godina Mostar doživljava svoju kulturnu i duhovnu renesansu. Zbog ovog uspjeha uz odobravanje svih ogranaka Matice Hrvatske u svijetu, u lipnju 2006. godine Josipu Muselimoviću je dodijeljena Matičina zlatna plaketa. U obrazloženju se, uz ostalo, kaže da je plaketa dodijeljena što je Matica Hrvatska u Mostaru, u uvjetima gdje bi mnoge druge propale, uspjela postići najveći uspjeh u 200-ljetnoj povijesti Matice Hrvatske u svijetu. A njen predsjednik je uspio naći način da podijeli radost hrvatske kulture s kulturama svih drugih naroda koji žive u Bosni i Hercegovini. Josip Muselimović je čovjek koji je zaslužio upravo ono što je dobio. Zasluge za pomoć čovjeku. Biti humanist. U ovom današnjem vremenu gotovo je nemoguće reći da možeš biti humanist. A Josip Muselimović u sebi nosi upravo ono što nam je za to potrebno. Staloženost, mirnoću, za odvjetnika najvažnije od svega. Međutim, ipak je najvažnije ono što je Josip Muselimović donio, promičući hrvatsku kulturu na najbolji, najljepši mogući način, govoreći kroz svoja djela, a to je Mostarsko proljeće. Za osobi doprinos promicanju kulture hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, predsjednik Republike Hrvatske Stjepan Mesić odlikovao je Josipa Muselimovića redom Danice Hrvatske s likom Marka Marulića. Ovo visoko odlikovanje uručeno je u Uredu predsjednika Republike Hrvatske 19. ožujka ove godine i tom prigodom je predsjednik Mesić istaknuo da se kulturnom manifestacijom Mostarsko proljeće ne spajaju samo dvije obale razorenog Mostara, nego promiče suradnja i dijalog u regiji. U prilog ovoj konstataciji svjedoči i veoma plodna suradnja s Dubrovačkim ljetnim igrama, koje već niz godina igraju jednu svoju predstavu na Mostarskom proljeću. U slobodnom vremenu uživam šetati ulicama Mostara. Nikada nisam mogao prihvatiti njegove podjele i moje šetnje obuhvataju cijeli grad. Uživam u svim njegovim dijelovima, alejama, vrtovima sa beharom, u mirisnom prličku. Me je najdraže godišnje doba.
Divim se starom gradu i njegove neponovljive arhitekturi, zbog kojeg se na koncu i našao na UNESCO-voj listi zaštićenih spomenika kulture. Susret sa starim mostom uvijek je poseban doživljaj, kao susret sa dragim prijateljem kojega dugo nisi vidio. Ove relaksirajuće šetnje su mi posebno drage, jer u pravilu sretnem i drage ljude. Volim društvo, volim život i veselje. Odlazim u restorane u kojima se ugodno osjećam. Josip je vrlo jednostavan čovjek, a temeljna crta njegove osobnosti je plemenitost, uvijek i iznad svega. Po tomu je prepoznatljiv i u profesionalnom i u društvenom životu, i kod prijatelja, i kod susjeda, i kod svojih sugrađana, i u svih ljudi koje bilo kada i na bilo koji način susreo. Bilo gdje da sam putovala, ljudi s kojima sam razgovarala uvijek su vezali pozitivne događaje u gradu Mostaru uz ime Josipa Muselimovića. Josip Muselimović, odvjetnik, pisac, filantrop. Što reći ovom zanimljivom i nesvakidašnjem čovjeku? Oni koji ga poznaju opisuju ga kao elegantnog gospodina lijepih manira. Njegove kolege kažu, ako želiš profinjenu obranu, angažiraj odvjetnika Josipa Muselimovića. Uvijek vedar, zrači optimizmom i dragim prijateljskim osmijehom. Njegovu filozofiju života možda je najbolje opisao Silvije Degen, velikan hrvatskog odvjetništva, koji je u čestici Josipu Muselimoviću, povodom priznanja za životno djelo u odvjetništvu, kaže: jednoga dana tvoja djeca i prijatelji spoznaće da nije jednostavno živjeti i poslije smrti, jer u to treba uložiti gotovo čitavi svoj život.